Stipića livada, mjesto iznad Doljana u općini Jablanica. Mjesto na kojemu je ujutro 28. srpnja 1993. godine počinjen zločin na 33 hrvatska vojnika i 6 civila, koje su ubili i masakrirali pripadnici armije Bosne i Hercegovine i muđahedini. Tog jutra pripadnici 44. brdske brigade 4. korpusa armije Bosne i Hercegovine, ojačani pripadnicima MUP-a i postrojbe za posebne namjere Zulfikar, počinili su stravičan zločin nad Hrvatima u Doljanima. Oko 10 sati spomenute Združene oružane snage predvođene Behremom Bećirom Bećom, Ismetom Eglenovićem, Amirom Halihodžićem, Jusufom Kevrićem i drugima, započele su oružani napad na hrvatsko stanovništvo i njihovu imovinu. Zločin je otkriven 4 dana poslije kada su selo oslobodili pripadnici HVO-a. Očevici su zatekli tijela masakriranih vojnika nad kojima su se vojnici armije Bosne i Hercegovine iživljavali. Većina lubanja bila je smrskana, vađene su im oči, rezane genitalije, sječeni udovi, a neka tijela bila su nagorjela. Osim toga, tijela su bila minirana kako bi nastradali oni koji ih budu sakupljali i pokapali. Prošla je 31 godina od ovog stravičnog zločina, ali sjećanja nikada nisu izbljedila. Za sve žrtve položeni su vijenci i upaljene svijeće kod spomen obilježja na Stipića livadi, a vijence su položili predstavnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata općine Jablanica. Izaslanstvo Hrvatskog narodnog sabora u Bosni i Hercegovini. Predstavnici Veleposlanstva Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini. Ured predsjedateljice Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjane Krišto, izaslanici i savjetnici Bariša Čolak i Mate Lončar. Predstavnici predsjednice Federacije Bosne i Hercegovine. Načelnik općine Posušje. Predsjednik općinskog vijeća s koordinacijom udruga proisteklih u Domovinskom ratu HVO-a Herceg Bosne Posušje i udruga dragovoljaca i veterana Ivankovo. Predstavnici općine Prozorama. Udruge dragovoljaca i veterana općine Stari Jankovac, Vukovarsko-Srijemska županija. Izaslanstvo grada Široki Brijeg predvođeno gradonačelnikom Mirom Kraljevićem i predstavnicima braniteljskih udruga grada Širokog Brijega. Predstavnici hrvatske komponente oružanih snaga Bosne i Hercegovine i Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine na čelu s generalom bojnikom Zdravkom Rezom.
Tadašnje žrtve je prema ovom mjestu vodila spoznaja da se na ovom području nalazi jedini izvor pitke vode, ali nisu razmišljali da i oni drugi, njihove ubojice, također imaju iste informacije. One koji nisu odmah stradali mučili su i potom ubijali. Samo je na taj dan odvezeno skoro 200 ljudi, žena, djece, civila, staraca, u koncentracijski logor Muzej u Jablanici. A kroz njega je prošlo oko 800 ljudi gdje su u nehumanim uvjetima boravili 10 ili više mjeseci. Danas je 31. obljetnica stradanja hrvatskog naroda Doljana, Jablanice i okolnih općina. Na ovaj dan nalazio sam se u konclogoru Muzeja Jablanica. Moji suborci su ovdje stradali. Svi su oni, tako reći, moji učenici. I moj sin je imao sreće kao maloljetni branitelj sa 18 godina. Umjesto da naiđe na vodu, on se odvojio iza ove kose jedna grupa i spasila se. To je jedan detalj. Znači, ubijeno je, masakrirano na taj dan 39 osoba. Od toga 33 bojovnika HVO-a i 6 civila. Takav pogrom u jednom danu je rijedak primjer u domovinskom ratu, da se desi od jutarnjih sati od 10 pa negdje do podne. Stanovništvo koje se izvlačilo iz Doljana bježeći pred pogromom naišlo je na ovaj prostor i također stradalo zajedno sa bojovnicima. Zašto smo danas ovdje? Njegujemo dostojanstvo žrtve. Kad kažemo dostojanstvo žrtava, moj stav je i borim se za to i udruzi, predstavljam udrugu od velikog broja logoraša i ratnih mojih invalida koji su svi logoraši, tako reći, da bude, to je isto. Nulta je tolerancija vrijeđanja žrtve. Drugačije ne može. Postoji neki koji iz raznoraznih razloga hoće to da urade. Mi ćemo se boriti i nulta, znači nema, žrtva je žrtva. Ovdje danas, na ovom prostoru, svetom mjestu, ovdje postoje dvije stvari, dvije aktivnosti. Jedna je šutnja i druga je molitva. I žrtvama ništa drugo ne treba. Nikakvi hvalospjevi, nikakvi govori, ni mene, ni generala, ni bilo koga, ni političara. A političarima čekam na jedno zgodno mjesto da im kaže da se na ovakvim mjestima ne oglašavaju. Iz razloga. Njihovo je mjesto da se oglašavaju u parlamentu i da rade stvari koje će pomoći žrtvama koje su žive i žrtvama koje su pod zemljom. Kako? Evo, na primjer, logoraši. Logori su utemeljeni od strane Armije Republike Bosne i Hercegovine, vojnog vrha, mjesne vlasti u Jablanici, ja govorim logoru Muzej, i rasformirala je međunarodna zajednica pod pokroviteljstvom UNHCR-a, Crvenog križa i ostalih crvenokrižanaca i crvenopolumjesečara. Ovo je malo ruganje, znači. A zašto ovo govorim tako? Kad sam dolazio posjeti logor, ovako je bio nastup. Sva pitanja možete postavljati iz samo jednog, a to je pitanje razmjene. A nas logoraše jedino to pitanje zanima. Zamislite ti silni promatrača i crvenokrižanaca i crvenopolumjeseča i UNHCR-ova i ne znam koji svi bjednici, ja i tako zove, nisu dolazili i prvu rečenicu tu izrekli. I onda smo i mi ignorirali, okrenuli leđa, nismo stili s njima. To smo toliko znali. Završava. Ovdje se moli u tišini. I odlazi noseći empatije, emocije ovih žrtava nevinih
koji su ovdje stradali. Neprijatelji su napali sve kuće na području Doljana, bez izuzetka, dodao Ivan Rogić, predsjednik organizacijskog odbora obilježavanja obljetnice stradanja na Stipića livadi. Prije 31 godinu snage takozvane armije BiH su upale na području Doljane zajedno sa svojim specijalnim jedinicama iz Sarajeva i Zenice. Rano jutarnjim satima, kad su ljudi još spavali, oni su upali na šire područje Doljana, ljudi su to, znači, bili u svojim kućama, spavali su i kad su zapucali, čuo se prvi pucan, ljudi su ustali i počeli bježati. Oni su također napali prve linije obrane naše prema njima i vojnici, kad su vidjeli koja je to količina snaga, također su vojnici se razbježali i počeli su bježati, izvlači se sa teritorija gdje su oni napadnuti. Snage armije BiH su, koga su god vidjeli, u kući, u kauču, na spavanju, u autima, na cesti, vojnika, bilo koga, oni su ubijali. Taj dan je ubijeno 39 ljudi, od toga 6 vojnika i 33 civila. Nažalost, najviše je nastradalo ovdje na Stipića livadi, jer su oni znali su armija BiH i vojnici njihovi da tu postoji jedno vrelo i bilo je sunčano i vruće kao i danas i oni su tu napravili zasjedu. Koga su god ulovili ili ufatili, oni su pucali na njega i ubijali ga. One koji su ostali živi i zarobili, oni su i mučili, sakatili njihova tijela. Čak su jednoga zatvorili ovdje u jednu susjednu štalu kod spomenika gdje je sad ovdje i zaključali ga u nadi da će on umrijeti. Međutim, on je našao jedno kliješta tamo i odvalio rešetke željezne na prozoru i izvukao se i ostao živ jednoga danas na Domanovićima sa svojom obitelju. Znači, to je jedan bio zločin nezapamćen na ovom području od strane armije BiH, takozvane armije BiH i njihovi specijalni postrojbi jedinica. Ministar hrvatskih branitelja u Domovinskom ratu Mladen Begić istaknuo je kako su stravični događaji na Stipića livadi nezapamćena tragedija, ali i kako je ovdje vladala svekolika mržnja jednog naroda prema drugom narodu. Evo, lijepi pozdrav gledateljima Pro TV. Ja osobno na taj dan nisam bio ovdje i ne mogu se doći do tog vremena. Ali ono što znam, nakrado sam tu stigao, znači srijeda je bila, dogodilo se da je crta obrane probijena na Doljanima i ovom dijelu bojišnice prema stropu i da je armija BiH zarobila jedan veliki dio civila iz Doljana i odvela je prema logoru. Međutim, jedan dio civila uspio se nekako izorganizirati i krenuti smjerom Doljani Krtače ovdje preko Stipića livade, imao namjeru da izbiju na Risovac na naš slobodan teritorij pod kontrolom HVO. Međutim, velike su vrućine bile, evo, kao današnji dan. Ljudi nisu imali, koji su bili u zbjegu, drugi pravac izvlačenja već ovaj. I znali su da ovdje ima izvor slatke vode i evo da se mogu napiti vode, malo okrepiti, jer nisu uspjeli ni najnužnije stvari podnijeti otkušće. Međutim, to je znao i ovaj bezdušni neprijatelj koji je ovdje napravio veliku zasjedu u obliku slova U. Jednostavno, kad su ljudi ušli, pobili su te ljude i ono što je najgore, mislim da su radili na mrtvima prema iskazu ljudi koji su radili sanaciju ovoga terena. Ubrzo je to HVO vratio pro svoju kontrolu i imali su šta vidjeti. Znači, najgora stvar da su preživjele koje su ovdje mučili i na kraju ubili i da su na najgore način, ja to ne mogu ni pripriječavati, najbrutalniji način nakazili tjelesa tih ubijenih ovdje na Stipića livadi. Jednostavno se iživljavali. Evo, ja ne mogu zamisliti, bio sam vojnik cijeli rat, bio sam profesionalac, bio sam i ratni zapovjednik, ja nikad nisam čuo ni vidio. Ja osobno govorim u svoje ime da je to netko napravio od pripadnika Hrvatskog vijeća obrane nad iživljavati se na zarobljeni ili unakaziti tijela pobijenih civila ili vojnika koji se našli u našoj zoni odgovornosti. Znači, ovdje se vidjela svekolika mržnja jednog naroda naspram drugog naroda. Pokušalo se, nakon što su unakazili tijela, pokušalo se poslati jedna poruka i hrvatskom narodu i Hrvatskom vijeću obrane.
niste dobro došli. Oni koji se usude braniti svoj narod, braniti svoj prostor, dočekat će istu sudbenu kao ovi što su ovdje unakaženi, sa modernija terminologija kaže masakrirani civili i vojnici. Ovakve tužne obljetnice iz godine u godinu podsjećaju na nevinu krv koja je prolivena nad nedužnim ljudima, kojima je jedina krivica bila to što su Hrvati. Najviše od svega boli činjenica da krivci za ove nemile događaje u Doljanima i na Stipića livadi nikada nisu odgovarali. Istina ima imena i prezimena. Ima sve činjenice kako bi počinitelji i nalogodavci bili sudski procesuirani. Također, pokolj na Stipića livadi nikada nije dočekao ni veće medijsko pokriće, ni pažnju međunarodnih humanitarnih organizacija. Počinioci zločina su pripadnice armije Republike Bosne i Hercegovine, 44. brigada Jablanica, MUP Jablanice i zloglasna postrojba Ali Špage Zulfikara, na koga je podignuta optužnica 2014. a danas je 2024. godina. Iz razno raznih razloga bilo je samo jedna rasprava i čisto sumnjam da neće završiti u nekoj azijskoj zemlji iz ovih i onih razloga. Znači, neposredni izvršioci su pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine, 44. brigada Jablanica, MUP Jablanice i ova postrojba Zulfikar. Ona je imala posebne ovlasti pri štabu vrhovne komande Bosne i Hercegovine i nije nikom odgovarala do vrha, ni jednoj strukturi, ni četvrtom korpusu, ni silnim korpusu i tako dalje. Imali su takva ovlaštenja, ja sam imao priliku da boravim u njihovoj bazi kao logoraš 2-3 mjeseca i sve sam to dobro snimio. Oni su neposredni izvršioci. Stidljivo je vođena istraga. Stidljivo. Da ne kažem sramotno. I njezini rezultati su nikakvi. Ja sam žive svjedoke koji su promatrali iz one vikendice tamo svezani žicom civile, oca i majku, čija su tri sina ovdje ubijena. I ja dovedem ih ovdje i dođe haški istražitelj. Njihov nastup je jako čudan, on je bio Nijemac, a ja sam račun imao neku naklonost, a prevario sam se. Ne naklonost, bit će profesionalac, šta će mi naklonost, neću s njim spavati. Oprostano. On je mene čak ružio. Ja sam bio samo dobar domaćin. Ja nisam ovdje bio, ja sam bio u logoru, ali sam se bavio sa ovom tematikom i živog svjedoka, znači oca, tri sina. I on im kirurškom preciznošću pokaže svako mjesto i svaki detalj, što sam se ja začudio da ima otac kapaciteta, star 35. godište, nažalost umro je i majka i otac, Kata, majka, Soldo, to je naša Kata Vukovara, sa tri ubijena sina, pred njezinim licem i muža. Nisu poštedili u ovoj vikendici, zavezali žicom i poslije pripadnici HVA oslobodili i to je završeno. Haški istražitelji i istražitelj Bosne i Hercegovine, suda za ratne zločine, su i gluhi i nijemi i slijepi na dokaze svjedoka originalni. Kad kaže originalni, izvorni, koji je gledao smrt svoje djece i detaljno im opisao. I ništa nisu radili. Pa Haški sud tu optužnicu vraća na domaće sudstvo, a domaće sudstvo to ostavi negdje u ladicama i do dana. Čak je završena jedno suđenje jednom broju ljudi koji su ovdje bili, koje ja poznajem iz Jablanice i radili to, kao nedovoljno dokaza. A dokaza na
Ima ih mnogo više, ne mogu i tužitelji ni usvojiti koliko ih ima. Ne treba se ništa dodavati. Ja sam dao i haškim istražiteljima zbog logora i tako dalje. Šta sam rekao? Ništa ne treba dodavati o žrtvama i uvećavati. One su tako velike da bi svako uvećavanje je bespotrebno, jer su toliko velike da je to onaj demode, šta ćeš u gorom broju žrtava i stradanja, još bi sad trebao, nema potrebe. I evo 31 goda to tavori, a ja sam insistirao, nemate se udrugama kome obratiti, niko ne stoji iza vas, niko ne voli logoraša. Ne voli. A sad ću vam upamtiti definiciju logora. I to upotrebljavajte. Logor je neprebolni događaj ili nepreboljivi. Sad vi najste u gramatici šta bolje odgovara. Vi ste stručni. I ja sam nešto, ali u životu svakog logoraša. To do smrti neće preboliti. Tamo će kod Svetog Petra sjećat se logor. Kao i ovog stradanja. A novca ima na pretekst. Cure, znate li? I vi što radite? Ne daju. Imam iskustvo. Neće da vam objave. Režu. Sve da umanje vaše efekte. A zašto rade? Ne vole to ona. Jer je ogroman broj involviran u te prljave stvari. Od našeg rukovodstva. I po svaku cijenu nastoje zaobići. Interesantno je samim tim što je nakon 31 godinu mi govorimo o neprocesuiranju i nekažnjavanju ratnih zločinaca. To je meni interesantno. Uzmemo samo drugi svjetski rat, gdje je poginulo 70 milijuna ljudi. Nakon rata, tada, u roku, u vrlo kratkom vremenu, svi su procesuirani, osuđeni, neki su osuđeni vješanjem, ubijanjem, neki na dugotrajni kazneni zatvor. Zašto se to ovdje nije dogodilo, to ja zaista ne mogu s ove pozicije znati. Ali je čudno da nakon 31 godina mi pričamo o tome uopće. Zašto to nije mogu riješiti za, recimo, godinu dana? Stvarno je to čudno. I danas nemamo nikakve vijesti oko toga da to neko procesuira, da to neko goni od strane tužiteljstva i sudstva i tako dalje. To je mene noses u Bosni i Hercegovini. Imamo svi drugi nocesa, a bez toga nema nekakvog pomirenja niti da valja su života u ovom vremenu i prostoru. A onda neko priča o pojedinačnim zločinima, evo kao što ja sad pričam o Stipića Livadi, a na stotine zločina bilo u onaj Bosni i Hercegovini i tako dalje. Ovdje nema ništa nepoznato. Zna se koje su pojedine brigade, 44. Brdske, ovo je sad pokojni Jenas Kovačević. Zna se ko su ljudi ko su bili ovdje, zna se koja postava je počinila ovdje ratne zločine. Samo mene iščuđuje i čudi rad naših pravosudnih institucija, konkretno tužiteljstva i suda Bosne i Hercegovine. Da ne spominje niže ove sudove tužiteljstva i suda županijskog suda u HNŽ-u ili Zapadno-Hercegovičkoj županiji bilo ko. Ovdje nema ništa nepoznato. Žrtva poznata, egzekutor, počinitelj poznat, zapovjedna struktura poznata kad je u pitanju zapovjedna odgovornost. Znači, apsolutno ništa nepoznato nema kad je u pitanju ovaj zločin. Zašto se ne procesuira u istoru, ja ne mogu dati odgovor. A ne mogu dati ni odgovor za nekoga ko vrijeđa žrtve da dobije 3 mjeseca uvjetno kad je u pitanju ova osmica Biteška i ubojstvo djece. 3 mjeseca da neko dobije govorom mržnje koji širi da dobije 3 mjeseca uvjetno. A ne mogu ne razumjeti za onoga ko je pobio 12 zarobljenih vojnika HVO-a u Križančevo selu da je samo jedan procesuiran taj Sarajlić i da se tom Sarajliću apelacijsko vijeće suda BiH sa 20 godina presuđene kazne da mu smanji na 15 godina. U istinu mi nisu znatni. Ja sam ti suci kao ljudi, niti mi je jasan pravosudni sustav u ovoj državi. Ja ne mogu razumjeti što rade i otkud tako tendenciozno sude. 12. Uz ostale žrtve. Nisu to jedine žrtve u Križančevu selu. 63 su žrtve. Ali procesuira se čovjek za 12. Pa za Boga to je 15 mjeseci po ubijenom. Mislim, kakva je to matematika? A za manja kazna djela određene i u količini samog zločina i u namjeri, za manja kazna djela ratnog zločina ljudi su određeni dobijali više kazne zatvora. Jednostavno, kad mene osobno pitate, to je apsolutno nepovjerenje u
sustav, kada je u pitanju pravosudni sustav u Bosni i Hercegovini, ja ne mogu vjerovati kako mogu ljudi to raditi i što rade ti suci. Nakon polaganja vijenaca i paljenja svijeća, služena je sveta misa zadušnica, koji je predvodio provincijal Hercegovačke i Franjevačke provincije uznesenje Blažene Djevice Marije, fra Jozo Grbeš. U prigodnoj propovjedi fra Jozo Grbeš naglasio je kako je oprost temelj budućnosti ove zemlje. U prigodnoj propovjedi fra Jozo Grbeš je naglasio kako je oprost temelj budućnosti ove zemlje. Drage braće i sestre, posebice dragi obitelji poginulih, koliko ubijenih, koliko je ubijeni po našim brdima i dolinama, rijekama i jamama. I pitam se, o Bože, Bože, koliko ih je. Nitko nije odgovarao da na ovim prostorima, kako ih zovu u svakom stoljeću drugim imenom, obično nitko ne odgovara. U velikom dijelu povijesti je tako, a zemlja je puna kostiju, puna nepravde, puna žrtvovani za nešto bolje, a to bolje nikad nije došlo. Nije u 20. stoljeću nitko odgovarao ni za križne putove, niti za Blajburge, niti za Gole otoke, Zenice, Gradiške, Lepoglave, Foče. Tako se nastavilo, nažalost, i krajem stoljeća i početkom tisućljeća. Tako je sudbina i Doljana, i Stipića, Livada, i Grabovica, i sela koje nose ovo ili ono ime. O Bože, koliko muke, patnje i poniženja, koliko ubijenih. Ne znam, smijem li ja reći da to pomalo razumijem, jer moje su sve pobili u onome ratu. Čača koji je preživio, na kraju ga istjerali iz zemlje njegove. Tako nas je po svijetu. O Bože, koliko je ubijenih. Puno pitanja, malo odgovora i vama, i Bogu, i čovjeku. I pitamo se, o Bože, zašto je čovjek čovjeku pakao? I pitamo se, o čovječe, smiješ li sve ono što možeš? Možeš. Puno toga možeš. Sloboda ti je bezgranična, ali je pitanje, smiješ li? Pa pitamo se ovdje i mi kršćani, zašto ljudi mrze križ? Ako misliš da nije tvoj, onda je pitanje, a što je tvoje? Kako to da znakovi vječnosti nisu tvoji? Ti ih nemaš pravo uništiti, jer ako budeš, oni će i dalje živjeti, ali ti nećeš, jer tako je s čovjekom. Jednostavna je to istina. Drage braće i sestre, odmaknuti vremenom, pitamo se, možemo li razumjeti? Želimo li razumjeti vremenske i druge razlike i daljine nisu nikada prepreka traženju istine i u jednostavnoj želji pomoći da istina živi. Svi mi znamo da je ovo veliko vrijeme velikog sukoba istine i laži. Pa čudim se i stalno se čudim. I na našim prostorima čini mi se i više, čudim se i čudim se zašto ljudi toliko lažu.
Svakom čovjeku je dano izabrati hoće li živjeti istinu i laž. Svi mi znamo da sve ideje svakoga vremena i svakoga stoljeća i svakoga naroda, da sve ideje imaju posljedice. Samo ideje zla imaju svoje žrtve. Ako nam je nekada teško razumjeti, onda ne samo na ovaj 28. dan mjeseca srpnja, nego u bilo koji drugi dan u tišini ove doline, vratimo se memoriji ovih 39 imena Stipića Livade. Bijaše to u srijedu 28. srpnja 1993. prije 11.324 dana. Ovo mjesto vam govori puno ne samo o Stipića Livadi, ne samo o Doljanima, nego ovoj zemlji koja želi postati zemlja. Odgovor, dragi prijatelji, na sve to jest da život mora imati smisao. Smisao je jedina stvar bez koje duša, svaka duša, ne može živjeti. Nebo i zemlja moraju se vidjeti kao jedno božansko i zemaljsko, u protivnom ovaj svijet nikad neće postati dom. Stoga valja pronaći smisao i osjećaj Božje ljubavi i Božje prisutnosti u kaosu svijeta. Treba u nebo češće gledati. Što češće čovjek u nebo gleda, bolje će odluke donositi. U vremenu mira, a posebice u vremenu sukoba. Treba češće u nebo gledati da svaki čovjek svake vjere i dobi, svake pameti i nesavršenosti u nebo mu je gledati. Ovdje nad ovom livadom nebo je čisto i pitam se zašto nije čovjek? Zašto nije čovjek? Mi moramo pobjeći od gradskih i seoskih svjetava u tišinu livada poput ove, da vidimo nebo jasno, kako bismo i mi jasno gledali. Generacije prije nas su gledale u nebo koje je određivao njihov život na zemlji. O Bože, ljudi imaju puno svjetiljki danas, a malo vide koliko apsurda je u tom životu, koliko apsurda je da djeca se boje mraka, što je prirodno, ali nije prirodno da se odrasli boje svjetla. Dragi prijatelji, tako je došlo vrijeme svjedoka i ovo mjesto govori o svojim svjedocima. I ovo samo mjesto je svjedok. Svjedok koji stoji uspravno i odlučno govoriti istinu. A istina je uvijek glasno govornica bolu i patnje i neizrecive muke. Svjedoci govore, zato svi ostali trebaju šutjeti. Govor svjedoka je jedini govor istine. Oni ostaju, uznemiravaju savjesti, uspravno hode i ne boje se. Jedan od patnika muslimanskih logora Jablanice i Drežnice kaza mi nedavno kako su ih tjerali jesti sveto pismo, jesti stranice knjige,
u kojoj je upisana ljubav. Kakvog li apsurda postojanja ljudskog? Kako čovjek može satkati zlo u svojoj praznoj duši? I pitam se, koliko je takvih mučnih i patničkih sudbina u logoru Jablanica, u kojem danas, kao i u cijeloj ovoj zemlji koja se hoće državom zvati, časti se najveći krvni Balkana. A mi, žedni istine, ako nam je istina u srcu, onda s ponosom moramo naprijed i s nama mora početi. S ponosom ponuditi ljubav koja liječi i diže. Slijediti Krista upravo to znači živjeti i tražiti istinu i razumjeti da je u prolaznom sadržano vječno i da se ne treba bojati nju svjedočiti. Stoga i danas ovdje na ovom mjestu koje je sveto možemo ponoviti s jednim hrvatskim braniteljem koji napisa: skini kapu, digni glavu, šapni molitvu i kaži hvala. I onda idi i pođi svijetu reći istinu. I kako to zapisa u Mati Slobode u Zagrebu tekst: ako vam je težak stijeg čestitosti, utaknite ga u zemlju gdje počivaju naše kosti, mi ćemo ga držati za vas i za uvijek. I na kraju, dragi prijatelji, ljudi žele biti u pravu, pa onda nitko nije u pravu, ali nevini su uvijek u pravu. Nevini uvijek najjače govore. Nevinima pripada vječnost i oni moraju biti naša snaga. Ljudi koji pate cijene život, znaju da je jedan jedinca dar Božji, preživjeti tragedije i gubitke, odlaske i dolaske, neizvjesnosti i ratove. S nevinom dušom sve čovjek može. Uza sve ljubav je uvijek ostala duboka i ista, tajna i dar koja povezuje svjetove i živote. Stoga, draga braćo i sestre, drage obitelji, kako god je teško u memoriji naših života, isplati se jedino vjerovati u ljubav koja se zove uskrsnuće, Kristovo i naše. Ljubav pamti i sve zaboravljene vraća u život. Mi smo ljudi bića zaborava. Često zaboravljamo, ali Gospodin je Bog sjećanja. Stoga vjerom uskrsnuće iz ljubavi odlazimo iz doline zaborava i onda možemo i mi u tišini šapnuti molitvu, skinuti kapu, kleknuti u koljenu i poći govoriti istinu. Ne govorim ja zato što ovo možda zvuči dobro. Ja to govorim jer u to vjerujem. Govorim vama koji ste na vlasti i vama čija imena nisu poznata nikom osim onima koje volite. Svi smo mi pred Bogom isti, iste odgovornosti, iste poslanja za istu istinu. Ni manje, ni više. Nek nam bude tako. I ne bojite se. Biti kršćanin znači ne bojati se. Amen.
Mnogi su se u vječnosti već susreli s onima koji su im, iznenada na ovaj dan, neprijatelji istrgnuli iz obiteljske sredine. Upravo u ovim trenucima, kada se napokon naziru izlasci iz tunela na jednakopravnosti jednog od tri državotvorna naroda, iz ladica, ali iz konteksta se izvlače razne izjave kako bi se loptica odgovornosti ponovno prebacila u polje hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. I sve to na dan kada se obilježava tragedija nekih drugih Doljana. Ostaje samo nada da i tomu dolazi kraj, te da će se iz ladica pravosudnih institucija izvući zapisi koji će dati barem dio odgovora na brojna pitanja.